Od nacrta do broda dug je put. 15 godina nakon prvog spomena obalnog ophodnog broda za ratnu mornaricu, brod je u serijskoj proizvodnji, cijenom i performansama bolji od konkurencije, a gradi se prema projektu iskusne grupe inženjera. Bilo je sigurno preko 100-tinjak parametara koje treba zadovoljiti da bi taj brod uspješno plovio. Prototip je zadovoljio 90-ak programa ispitivanja. Usporedbe radi, civilni brod mora zadovoljiti jedan. Za glavnog projektanta najveći izazov bio je predvidjeti problem, ali i biti inovativan. Na početku smo radili nekakva testiranja u bazenu i radili smo neke eksperimente sa krmenim flapsovima, to jest krilima na krmi, koje za takav tip broda inače ne idu na brze brodove, ali smo ga ipak napravili i dobili smo dobre rezultate. S maksimalnom brzinom od 28 čvorova brod ne proizvodi vibracije, što rad na njemu čini ugodnim. Najizazovnija je bila upravo propulzija i vrlo velika složenost sustava koji su svi međusobno spojeni i treba ih jednostavno ugraditi u brod da sve stane, da sve funkcionira, da brod bude siguran. Na svoj su brod projektanti iznimno ponosni. A kako da vam kažem, to je ko moje dijete na neki način. Ovo dijete hrvatske brodogradnje najsloženiji je naš industrijski proizvod koji su oživili stručnjaci iz Splitskog škvera. Na ovom brodu je sudjelovalo preko 40 domaćih proizvođača, firmi, a to se sigurno ne bi moglo postići da se tako složeni proizvod naručio van. Ova uspješna hrvatska brodograđevna priča svjedoči da se uz trud i znanje sve može, zbog čega ne iznenađuje da već postoje zainteresirani strani kupci.